I Zadar je dobio rasvjetu na stanovima. Zadar je u prvom susretu pod reflektorima dočekao momčad Dinama. Bila je to odlična utakmica u kojoj je moglo uživati 4000 gledatelja. Zadrani su odlično otvorili ovaj susret, bili su bolji u prvom poluvremenu. U 20. minuti Mitrović je krenuo prema vratima Dinama, na njega je startao vratar Kelava, po sucu Batiniću to je bio 11-terac, iako su se Zagrepčani dosta bunili najstrožu kaznu. Bez poteškoća izveo je Dragan Župan za vodstvo Zadra. U 30. minuti trener Ivanković iz igre vadi Tadića i uvodi Boška Balabana. Kasnije se pokazalo da će Balaban i odlučiti utakmicu. U 32. Zadar ipak vodi 2:0. Sjajan centaršut Župana, Terkeš puca, leđima okrenute vratima, trze glavom i to je već velikih 2:0 za Zadrane. Tomasov je u 34. minuti pucao vrlo opasno iz daljine, a tek u završnici Dinamo prijeti udarcem Moralesa, ali je na mjestu Ježina. U drugom dijelu potpuno novi Dinamo koji je konačno ličio na momčad. U 55. minuti Balaban izvodi slobodan udarac, lopta dugo putuje, ali vara domaćeg vratara Antoniju Ježinu i to je 2:1. 6 minuta kasnije duga lopta za Mandžukića koji je primao na lijevoj strani, vara dvojicu zadarskih obrambenih igrača i u svom stilu pogađa daljnji kut i to je izjednačenje. U 62. minuti raspoloženi Tomasov daje za Mitrovića, Kelava spašava istrčavanje. A u 71. novi hladni tuš za domaće. Loptu prima raspoloženi Boško Balaban, dolazi u tešku poziciju i gotovo iz mrtvog kuta na prvu vratnicu neopreznog Ježine postiže pogodak za 3:2. Veliki preokret na stanovima. Do kraja utakmice Zadar je ipak mogao izjednačiti. Najprije Tomasov iz daljine puca, ali Kelava brani, a onda vratar Dinama Ivan Kelava u samoj završnici u sudačkoj nadoknadi s dvije odlične obrane spašava Dinamo i Zagrepčani nose bodove iz Zadra. Poštovani gledatelji, evo nas nakon prve večernje utakmice u Zadru, utakmice pod reflektorima i atraktivne s 5 golova u kojoj je ipak pobjedu odnio Dinamo nakon velikog preokreta. Prvo pitanje Branko Ivankoviću, gdje su bili vaši igrači u prvom poluvremenu, kao da ste zakasnili? Pa dobro ste primijetili da prvo poluvreme nismo stigli na utakmicu, ali isto tako želim reći da je utakmica bila vrlo atraktivna, vrlo zanimljiva za gledanje u jednom zaista prekrasnom ambijentu, svečarskom ambijentu gdje je prvi put se u stanovima igrala utakmica pod reflektorima. Mi smo znali, očekivali smo na takvu vrlo tešku, vrlo zahtjevnu utakmicu. U prvom polu nismo odgovorili na najbolji mogući način i apsolutno je Zadar zasluženo poveo 2:0. Drugog polu smo se malo pribrali, zabili smo na vrijeme prvi gol i jasno da onda nakon tog prvog gola momčad koja vodi 2:1, domaća momčad, trebalo bilo očekivati da će ući u jednu krizu, da će ući u jednu nervozu, da će ući u jednu nesigurnost i to se ostvarilo. Mi smo još 2 puta vrlo dva lijepa gola postigli i na kraju ipak zasluženo pobjedili. A nama je ta pobjeda izuzetno važna pred utakmicu sa Šahtarom, izuzetno važna da se čuvamo prednost pred našim konkurentima i očekujem da sve će biti puno bolje, puno kvalitetnije već u srijedu protiv Šahtara u uzatnoj utakmici Lige prvaka. Dalibore, vaša momčad je otvorila baš prema vašem očekivanju tu utakmicu. Bilo je sve odlično, vodili ste 2:0 u prvom poluvremenu, ali očito da ne možete u takvom tempu izdržati 90 minuta. Pa je, dogovorili smo se u poluvremenu nakon ovog vodstva da ćemo se stisnuti, očekivali smo Dinamo napad i da ćemo pokušati kako slično u prvom poluvremenu parirati borbenošću trkom. Međutim, poremetio nas je definitivno taj prvi gol i slobodnog udarca, jednostavno smo izgubili glavu i nakon toga i sljedeća 2 šuta su završili u mrežu praktički iz 3 udarca, primili smo 3 gola i do zadnjih 10 minuta kad smo krenuli na sve i ništa praktički nismo ni odgovorili Dinamo. Nažalost, ušli smo sa definitivno negativni ritam i sigurno da će nas i ovaj poraz puno koštati. Plaćate školu, Danak, mladi vratar, neiskusan? Pa dobro, to je tako i ima još mladi igrača unutar momčad, moramo istrpiti, naravno da će biti teško, ali moramo trajati.